Nakon sjajnog proljeća prošle sezone u kojem su nogometaši Rijeke nadoknadili čak 12 od 15 bodova za ostatka za Dinamom i u završnici prvenstva se gotovo uključili u borbu za naslov prvaka, na Rujevici počinje još jedna uobičajena sezona u kojem će Riječani stremiti najvišim ciljevima. Rijeka želi ponovo borbu za vrh hrvatskog nogometa. U tom smislu i krenule su aktualne pripreme i sve je podređeno da Rijeka ponovo igra važnu ulogu u HNL-u. Matijaš Kek i ove sezone najveća je uzdanica Rijeke. Trener Bijelih prošle zime napravio je remont momčadi, postavio čvrste temelje na kojima će Rijeka ove sezone pokušati nadograditi nešto više. U novu sezonu Rijeka je ušla bez velikih promjena, ali s jasnim ciljevima. Jedan od prvih je pokušaj proboja u grupnu fazu Europske lige, jer Riječani su proteklih sezona najbolje spoznali koliko koristi donosi europska pozornica. To je prije svega nagrada za sve dobro što je učinjeno u prethodnoj sezoni, a i sami znamo da Europa nosi jedan dodatni šarm, jedan dodatni onaj nogometni duh koji svi vole. Tako da sigurno da nam je to jedan od prioriteta, iako kao što i sami znate, u tim europskim utakmicama treba imati dozu sreće, prije svega u ždrijebu, nakon toga ući spreman u te utakmice i ako bude sve u najboljem redu, nadat se i vjerovati u plasmanu grupnu fazu, što nam je u zadnjim godinama polazilo za rukom. Apsolutno navijači da mogu očekivati da ćemo se svaki put izaći na terenu i borit ćemo se za dres u kojem igraju. I nadamo se da ćemo i ove godine biti među prva tri u Hrvatskoj ligi, da ćemo doći do kraja natjecanja u Hrvatskom kupu i pokušat ćemo izboriti tu Europu od koje očekujemo puno, iako znamo da novim sustavom od ove godine će to biti iznimno teško. Ja mislim da su bile duge, ali dobre pripreme. Mislim, svi smo sad polako spremni za prvenstvo i nije se niko skoro ozlijedio, svi smo zdravi i sretni da sad za skoro 10 dana počne prvenstvo. U ovim pripremnim utakmicama bilo je suparnika, visoke kvalitete, bilo je nekih malo i slabijih. Vi ste bili raspucani, vi osobno i cijela momčad. Je to neki dobar predznak pred prvenstvom? Da, mislim da smo dalje tako nastavili što kako smo i mislim igrali u prošloj sezoni i mislim da nas trener dobro pripremio do sada. Mi smo igrali isti stil i mislim da se vidjelo kako hoćemo igrati i kako ćemo onda igrati. A mislim da su i bile dobre pripremne utakmice. Dosta duge i teške su bile pripreme. Odigrali smo dosta utakmica, bilo je dosta treninga. Tako da evo, sad spremni smo za sezonu i jedva čekamo da krene. Ove pripreme uvijek su prilika za stvaranje nove momčadi, za pripremu nečeg novog, za iznenaditi konkurenciju. Kakvi su neki, nazirali se već neki obrisi nove Rijeke? Pa dobro, kažemo, odigrali smo puno utakmica. Sve ćete znati, kao i mi, još ništa ne znamo ko će igrat. Šef je glavni, on tu izabire ko će igrat. Dosta smo dobro izgledali, ali bitne su te prijateljske utakmice, ali najbitnije je šta će biti kad krene prvenstvo i kad krene Europa. Svi znamo već koji su Kekovi neki trenerski postulati, neki cilj, neka želja igrati onako kako je Belgija igrala na svjetskom prvenstvu. Pa tako nekako, on traži visoki pressing uvijek na njihovu polovicu, pogotovo tu doma na Rujevici, tako da se mi moramo tom prilagoditi i moramo maksimalno raditi. Izlazni Mercato do sada je bio skroman. Ako računamo igrače koji su bili u prvom planu prošle sezone, otišao je tek Marin Leovac, čiji se otkup ugovora nije uklapao u Rijekine financijske okvire. Od ostalih igrača, Matić Črnici otišao u redove Olimpije, Filip Dangubić u Spartak iz Trnave, dok se ostali odlasci odnose na rješavanje igrača na koje se nije računalo posljednjih 6 mjeseci, kao što su Florentin Matej, Jason Davidson, Karalampos Mavrijas ili Tomislav Gomelt. Kada je riječ o dolascima, Bijeli su dobar dio posla napravili već prije kraja prošle sezone. Darko Velkovski došao iz makedonskog Vardara, reprezentativac je svoje zemlje i kada se oporavio dozljede zadnje lože, pojačat će konkurenciju na stoperskoj poziciji. Mario Pavelić doveden je iz Bečkog Rapida za desni bok, gdje se za mjesto bori s Crnogorcem Momčilom Raspopovićem. Riječani su se pojačali i na ljevom boku, gdje je nakon odlične prošle sezone u Interu stigao Petar Mamić. Velika očekivanja u budućnosti im na Rujevici imaju i od Stjepana Lončara, BiH reprezentativca te bivšeg veznjaka Širokog Brijega, od kojeg se u dogledno vrijeme očekuje da zamijeni Filipa Bradarića. Mi imamo nekakav naš način rada koji je već standardiziran kroz sezone. Mijenjamo jedan određeni broj igrača svake sezone jer klub od toga živi. Živimo na takvom tržištu koje, da tako kažem, nam ne pomaže da gradimo stabilan sportski kolektiv.
nego moramo funkcionirati na temelju tržišta, to jest kupnje i prodaje igrača, da bi klub mogao na taj način zatvarati svoj budžet. Rijeka je središnji dio priprema odradila u već tradicionalnoj bazi u Kranjskoj Gori, gdje su se ove sezone vratili već peti put, a prije odlaska u podnožje Triglava Riječani su odigrali tri pripremne utakmice. Malteškog vice prvaka Balzan FC pobijedili su 2-1, na gostovanju kod županijskog ligaša Kraljevice, gdje su uveličali slavlje na igralištu koje nosi ime klubske legende Milana Minte Ružića, slavili su 11-0, a puno bolje se nije proveo ni trećoligaš Vukovar koji je poražen 10-0. Tijekom priprema u Kranjskoj Gori, Rijeka je pobijedila Žilinu 5-0, Moskovski Spartak 3-1, te engleski Luton Town 2-0. Prije početka prvenstva, momčad Matijaža Keka na Rujevici je porazila i slovenski Tabor iz Sežane 7-0, dok je svojevrsna generalka uoči prvenstva bio Zadar. Ovako bi trebalo izgledati početnih 11 Rijeke u sustavu 4-2-3-1. Praktički 9 od 11 igrača ostalo je isto, što znači da će Sluga po svemu sudeći dobiti prednost među vratnicama ispred Prskala. U zadnjoj liniji će s desna na lijevo igrati Novak Pavelić, pa Župarić, Punčić i Žuta. U veznom redu partner Grahovca trebao bi biti Pavičić, dok je ofenziva rezervirana za Kostija, Gorgona, Ebera i Čolaka kao najistorenijeg napadača. Naravno, još je tu igrača koji kucaju na vrata prve momčadi, BiH reprezentativac Lončar, iskusni Kvržić, povratnik Čanađija, te daroviti Eskovali Mamić. A zbog ozljede zadnje lože s kojom je došao na pripreme, Kek još nije stigao vidjeti ni uigrati makedonskog braniča Darka Velkovskog. Izgled Rijeke u novoj sezoni ovisit će i o prijelaznom roku. Reprezentativca Filipa Bradarića smo namjerno izostavili iz sastava jer je njegov odlazak ovog ljeta praktički siguran, a nije isključeno ni da iz aktualnog kadra još poneko ime bude prisiljeno tražiti novu sredinu. Rijeka kakva je danas definitivno je sposobna ponoviti proljetni dio sezone, no za procjenu ovo sezonskih dometa ipak će trebati pričekati kraj prijelaznog roka kada će biti definiran kadar za jesenski dio prvenstva. Rijeka ni ove sezone neće odstupiti od svojih uobičajenih ciljeva. Imperativ osvajanja naslova prvaka ne postoji, ali velika je želja da se Rijeka plasira na jedna od mjesta koja vode u europska kvalifikacija iduće sezone. Naravno, to neće biti lako ostvariti, ali isto tako Riječani se neće ni zadovoljiti ulogom promatrača. Ukaže li se prilika, sigurno će pokušati ugroziti prvo mjesto koje svi predviđaju Dinamu, ali puno je realnije da će se s Hajdukom i Osijekom boriti za drugu poziciju. Kada govorimo o iznenađenjima HNL-a, dvije momčadi mi se posebno dopadaju. Prva je Slaven Belupo koji je svom talentu pridodao inozemno iskustvo i samim time mogao bi biti važan takmac u nadolazećoj sezoni. Druga je Istra, naravno, od Puljana očekujemo ove sezone da nastavi tamo gdje je Rudeš stao prošle, samim time i da igra značajnu ulogu u hrvatskom nogometu. To naravno neće biti lako, bit će ovo prijelazna sezona na neki način, ali svježi kapital, vidjeli smo to na primjerima Rijeke i Osijeka, može donijeti puno toga dobroga. Osobno kandidatima za ispadanje smatram Rudeš i Goricu. Rudeš je izgubio potporu stranog kapitala i samim time morat će se uhvatiti u koštac novom sezonom samostalno, dok je Gorica prvi put u prvoj HNL. Samim time očekuju ih izazovi na koje do sada nisu naviknuti i s kojima će imati možda poteškoća da im se odupru.